ona može ući. Ovako malo. Stavit ćemo. Ovdje. Šta? Da pušam. Evo ti loptica. Znači radimo bez motivacije. Zatrpavamo ga. Probat ćemo ovo zatvoriti da mirisi izlaze na onu stranu van. Sad ćemo vidjeti kako će pas odreagirati na to. Dobro. Markiranta ćemo ostaviti jedno 15 minuta u rupi da se mirisi spuste što niže dole i onda ćemo vidjeti kako će ti mirisi početi izlaziti van nakon 15 minuta i kako će pas odreagirati pošto se radi o smjeni. Jesi ga našla, jesi ga našla.
Našla me. Ajde, snimaj malo izvlačenje. Daj mi ruku. Daj mi ruku. Nema šanse. Ajde, ide. Nema. A? Ajde, probaj. Idemo, hop. Čekaj. Daj ruke. Bravo. Evo, danas smo prikazali rad spasilačkog psa. Ovo je hrvatski ovčar Didi. Stara je 10 mjeseci. Radi na ruševinama. A danas smo napravili znači trening na snijegu. Markirant je bio zatrpan kao što smo ranije vidjeli u filmu. Prije toga sa lopatom. Nakon 15 minuta smo pustili psa da odradi traženje. Pas je normalno uhvatio je mirise iz snijega, iz ove ruševine snježne. Koncentrirao se znači na ovu površinu gore i pokazivao je znači gdje se markirant otprilike nalazi. Normalno, pošto je velika količina snijega, normalno da je vodič morao pomoći kako bi došla do unesrećenoga. Nakon što smo dio ovoga otkrili pokrova, pas je ušao unutra, došao je do markiranta, oblajao je i dobio je svoju znači nagradu. Izišao je znači na kontra stranu i doneo je znači lopticu koju je markirant znači imao kod sebe. Ovo što sam htio reći vrlo je bitno, radi se o mladome psu. Pas koji je do sada znači radio na sasvim drugom dijelu obuke, znači ruševnome, a ovo je znači prikaz znači kako pas može raditi i u snijegu i u snježnim lavinama.